Ako se osjećaš kao da si zaglavljen u životu, vjerovatno imaš potrebu za probuždenjem i promjenom. Na kraju ću ti pokazati kako osmisliti plan koji će ti pomoći da prebrodiš teške trenutke i poboljšaš svoj mentalni stav. Ja sam autor kanala Snaga uma i danas ćemo razgovarati o 8-glavom pozivu za probuždenje koji će ti pomoći da postigneš svoje ciljeve. Prvi poziv je prepoznavanje svoje vlastite moći. Često se osjećamo kao da smo uključeni u neki scenarij koji nam nije odgovarao, ali smo ga prihvatili kao nužnost. Međutim, važno je shvatiti da imamo moć da mijenjamo svoj život i da donosimo odluke koje će nam pomoći da postignemo naše ciljeve. Drugi poziv je identifikacija stvarnih ciljeva. Često se ljudi fokusiraju na kratak rok i ne shvataju šta zaista žele iz života. Važno je da se zaustavimo i da se zapitamo što je naša vizija i kako želimo da živimo. Treći poziv je odlučnost. Bez odlučnosti nikada nećemo biti sposobni da realizujemo svoje ciljeve. Važno je da se odlučimo i da počnemo raditi na tome što želimo postići. Četvrti poziv je samodisciplina. Bez samodiscipline lako je izgubiti fokus i prestati raditi na ciljevima. Važno je da se discipline i da se odlučimo za stalni rad na sebe. Poziv je učenje iz grešaka. Greške su dio života i važno je da ih shvatimo kao šansu za učenje i poboljšanje. Nikada ne treba odustajati zbog neuspjeha, već treba nastaviti raditi i učiti iz svojih grešaka. Šesti poziv je stvaranje pozitivne okoline. Okolina u kojoj živimo može biti veliki utjecaj na naše ponašanje i naše ciljeve. Važno je da se okružimo ljudima koji nas podržavaju i koji nas potiču da radimo na sebe. Sedmi poziv je razvoj snažnog mentalnog stava. Mentalni stav je ključ za uspjeh u bilo kojoj oblasti života. Važno je da se razvijemo snažan mentalni stav i da se naučimo kako da se suočimo s izazovima. Osmi poziv je stvaranje plana. Bez plana nikada nećemo biti sposobni da realizujemo svoje ciljeve. Važno je da se stvori plan koji će nam pomoći da postignemo naše ciljeve i da se odlučimo za njegovu realizaciju. Na kraju, kao što sam vam obećao, imate 8-glavog plana koji će vam pomoći da postignete svoje ciljeve i da poboljšate svoj mentalni stav. Ako želite da radite na sebi i razvijate mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.